Za prikazani primjer odrediti ćemo vrijednosti unutarnjih sila te skicirati dijagrame. Karakteristično u ovom zadatku jeste da se radi o okvirnom sustavu koji je u stvari greda sa prepustom, te ćemo vidjeti kako kod vertikalnih elemenata pravilno uzeti u obzir konvencije predznaka za pripadajuće unutarnje sile. Imamo standardna opterećenja, jednoliko kontinuirano, koncentriranu vertikalnu silu, koncentriranu horizontalnu silu te koncentrirani moment. Ovdje su dani prijedlozi reakcija za ležaj A i za ležaj B. Što se tiče RH, ona je ovdje uzeta da ide u smjeru u desno. Vidjet ćemo da li je pretpostavka dobra i tu ne smijemo zaboraviti da jednoliko kontinuirano opterećenje je zadano kao horizontalno, te samim tim zamjenska sila jeste horizontalna i sudjelovat će u izračunu RH. Kod određivanja reakcija naravno koristimo sume momenata na točke A i na točke B. Ponovit ću sve ono što sam u prethodnim videima rekla, a to je da se u slučaju određivanja reakcija mjerodavna vrtnja momenta poklapa, odnosno ukoliko se vrtnja momenata od aktivnih sila poklapa sa ovom zadanom konvencijom, predznaci će biti plus zato što sve izjednačavamo sa nulom, suprotno vrijedi kod unutarnjih sila. Pa idemo redom. Ono što prvo uzimamo to je jednoliko kontinuirano opterećenje. Ono je 10 puta 4 i sa krakom od 2 metra oko točke A vrti u minus. Zatim imamo minus 50 puta 2, to je ova vertikalna sila. Zatim imamo minus 50 kao moment, te plus 50 puta 2 na ovoj udaljenosti. Znači to je ova horizontalna sila. Ono što tražimo, jer ove dvije sile prolaze kroz točku A, odnosno te dvije reakcije, to je da uzimamo u obzir reakciju B koja oko točke A vrti kao i konvencija P plus RB puta 4 metra. Kada uvrstimo sve, dobijemo da je reakcija B 32,5, što znači da smo dobro pretpostavili predznak i da ona doista ide prema gore. U sljedećem koraku iz sume momenata na točku B odredit ćemo RAV. RH prolazi ponovo kroz točku B, tako da neće imati utjecaja. Idemo redom. Kao što smo i u prethodnom koraku krenuli sa jednolikim kontinuiranim opterećenjem, one će u ovom slučaju raditi isti moment s istim vrijednostima. U sljedećem koraku sila od 50 kN i to vertikalna, oko točke B ide sa krakom 2, ali sada sa predznakom plus. Moment uvijek ostaje nepromijenjen, dok 50 kN je ostalo nepromijenjeno 50 puta 2 horizontalna sila. Ono što tražimo je RAV i RAV oko točke B vrti suprotno konvencija pa je minus i množimo sa 4 metra. Kada izračunamo, dobijemo da je RAV 17,5, što znači da je dobro pretpostavljena vrtnja. Iz sume fx idemo odrediti RH. Kao što sam prethodno rekla, vodimo računa da moramo uzeti u obzir jednoliko kontinuirano opterećenje. Pa RH pretpostavili smo smjer, taj smo uvrstili prema pozitivnom koordinatnom sustavu, znači globalnom koordinatnom sustavu, plus x ide u desno. Minus 50 je ova sila i 10 puta 4 je zamjenska sila od jednoliko kontinuiranog opterećenja. Iz toga slijedi da je RH 10 kN, pozitivno je što znači da nam zadovoljava, odnosno je točna pretpostavka predznaka. Što se tiče kontrole, radimo je po sumi Fy. Ono što vidimo da je tu pozitivno, to je RAV i RB. Negativno je sila od 50 kN, sve ostale sile su u horizontali. I zadovoljava uvjet, idemo na određivanje dijagrama unutarnjih sila. Prije toga ćemo samo napraviti jednu kratku napomenu, a to je jedan opći slučaj koji vrijedi kod svih okvirnih sustava. Znači okvirni sustav znači da imamo i stupove i grede,
Pa samim time, ako vidimo ovakav neki sustav, moramo znati s koje strane crtamo dijagrame. Ono što je kod tih slučajeva karakteristično, to je da momente koji se izražavaju u kilonewton-metrima, ovdje je tako naznačeno, crtamo na način da se pozitivno određene vrijednosti crtaju s unutarnje strane okvira, dok se negativno određene vrijednosti crtaju sa vanjske strane okvira. Zamislimo kao da smo ovaj element izravnali skroz po horizontali, tako da smo ovaj podigli gore i onda je jasno da vrijedi takav sustav, odnosno takva konvencija predznaka. S druge strane, kod poprečnih i uzdužnih sila vrijedi drugi slučaj, a to znači da sa vanjske strane imamo plus, a sa unutarnje strane imamo minus. Još jednom će to biti sve napisano gore, znači napominjem da to vrijedi kod okvirnih sustava, i to na način da ne možemo reći da na stupu će plus uvijek biti lijevo ili desno, nego kod okvirnih sustava vrijedi tako. U prethodnom primjeru koji je objavljen smo vidjeli da smo imali samostalni element. Kod samostalnih elemenata se uzima predznak kao kod lijevog stupa kod okvira. Tako da taj dio vrijedi i to pravilo se primijenilo već u prethodnom primjeru. Vraćamo se sada na zadatak u kojem je samo ideja malo još pojasniti te predznake i to na način da još pojasnimo taj opći slučaj kod okvirnih sustava. S obzirom da mi sad znamo da momenti koji su nam plus crtamo unutra, a oni koji su nam minus crtamo sa vanjske strane, kod poprečnih i uzdužnih sila vrijedi suprotno, bitno je shvatiti kako sada promatramo koji element. Zapamtimo da lijevi stup zaokrećemo u horizontalu, tako da je on lijevi isječak sa desnom konvencijom i to je u ovom slučaju stup A1, dok desni stup, u ovom slučaju 3, 5b, zaokrećemo tako da on bude desni isječak sa lijevom konvencijom. Sada ćemo samo još jednom pogledati o čemu se tu radi. Znači, ovaj element smo zaokrenuli tako da je element lijevo, konvencija desno. Ovaj element zaokrećemo tako da je element desno, konvencija je lijevo. I to se odnosi na sve unutarnje sile. I na moment, i na poprečnu, i na uzdužnu. Kada tako zaokrećemo ili zarotiramo elemente, vrijednosti koje dobijamo ne moramo razmišljati s koje strane crtamo, nego crtamo s one strane s koje smo prethodno rekli. Momenti unutra, ukoliko su pozitivni, poprečni uzdužne sile, ukoliko su pozitivne, crtamo vani. Idemo rješavati konkretni zadatak nakon što smo napravili ovu napomenu. Unutarnje sile, momenti savijanja, konvencija predznaka. U kojim točkama znamo da su vrijednosti momenata jednake nuli? U ovom slučaju vidimo da je jasno da se radi o ležajevima A, o ležaju B, T i o točki 5. U točki 5 također je moment jednak nuli, zato što zamislimo da smo izdvojili ovaj element, sila koja djeluje u točki 5, znači samo s ove strane, reakcija B koja prolazi kroz tu točku pa ne radi moment. Idemo dalje. Što smo sada napravili? Ovaj element smo zaokrenuli prema pravilu i to na način da smo ga zarotirali na dolje i to tako da se on nalazi sa lijeve strane i primjenjujemo desnu konvenciju predznaka. Što tu ulazi u obzir? Za izračun momenta u točki 1 još ću jednom naglasiti da je točka 1 kruta veza u kojoj vrijednost momenta koju odredimo kao M1 dolje će biti jednaka kao M1 desno. To je jasno zato što je to kruta veza od samo dva elementa. S druge strane u točki 3 imamo krutu vezu u kojoj imamo 3 elementa pa primjenjujemo pravilo koje smo imali i u prethodnom primjeru da ćemo raditi sumu momenata u slučaju kada želimo iz dva poznata momenta odrediti treći nepoznati. Ovdje je jasno čim su dva presjeka, odnosno
dva dijela stup y, da čim odredimo na jednoj strani, prebacuje se na drugu. Kod određivanja momenta sada ćemo pisati M1 dolje, zato što je na originalnom sustavu to M1 dolje, i računati. RAV prolazi kroz presjek i ne radi moment. Imamo, znači, samo sada pišemo M1 dolje je M1 desno. Okay. I sada pišemo RH puta 4 ide u istom smjeru kao i konvencija pa je minus. Zatim imamo 10 puta 4 puta 2 u istom tom smjeru. Evo, samo nadodajemo taj dio. I vidimo da će tu moment ukupni biti negativan, znači crtat ćemo ga sa vanjske strane. Dobivamo da je on minus 120 kN. Idemo na sljedeći presjek. Sljedeći presjek je točka 2 na koju, s obzirom da se radi o lijevom isječku od presjeka, koristimo desnu konvenciju i idemo redom sve uzimati u obzir. M u 2 će biti jednako, idemo redom, RAV puta 2, to nam je ovaj prvi dio, RAV puta 2, to je riješeno. Zatim minus RH puta 4, znači RH vrti u istom smjeru kao i konvencija, pa je zato minus. Minus 10 puta 4 puta 2, i to je minus 85 kN. Znači u točki 2 ćemo ponovo imati sa vanjske strane, jer se radi o negativnoj vrijednosti. Promatramo sada cijeli sustav, riješili smo točke A, B, 5, 1 i 2. Potrebno je riješiti 3 i 4. U 3 ćemo imati sa 3 strane, pa idemo promotriti što se tu događa. U točki 3 imamo 3 lijevo, 3 desno i 3 dolje. S onih strana sa koji nam je lakše odrediti momente, to je definitivno 3 desno jer tu imamo samo koncentrirani moment, ali 3 dolje, ali imamo samo utjecaj u cijele 50 na kraku od 2 metra. 3 lijevo onda možemo odrediti iz uvjeta ravnoteže momenta u krutoj vezi na osnovu vrtnji, kako smo to radili i u prethodnom zadatku. Idemo sada odrediti prvo M3 desno. Presjekli smo ovdje, znači od presjeka nam se desno nalazi isječak i presjek u kojem gledamo, pa je konvencija lijeva. Moment vrti u istom smjeru kao i konvencija, pa je samim time M3 desno jednako M4 jednako minus 50. Riješili smo ovaj moment, idemo riješiti M3 dolje. M3 dolje, napominjem da se nalazi na vertikalnom elementu. Rekli smo da ovaj zaokrećemo tako da gledamo desnu konvenciju, ovaj zaokrećemo tako da gledamo lijevu konvenciju, ali je isječak desno. Ovo je lijeva konvencija i samim tim imamo 50 puta 2. Moment u 3, to je ovaj presjek M3 dolje, je prema tome jednako. Sila vrti u istom smjeru kao i konvencija, radi predznak minus, pa je minus 50 puta 2 minus 100 kN. Idemo sada riješiti ravnotežu ove krute veze. Crtamo ono što imamo, što nam je poznato. Prvo smo odredili moment od 50. Rekli smo da je to minus 50, pa smo nacrtali sa gornje strane. Kako u ovom izračunu sve određujemo prema vrtnji, moramo obvezno nacrtati vrtnju momenta iz dijagrama prema nosaču za taj element. Iz dijagrama prema nosaču je vrtnja suprotno od smjera kazaljke na satu. Sljedeće smo izračunali M3 dolje. Tu smo dobili vrijednost od 100 kN. Ovdje sada, ovo je samo neki presjek, to znači da nije do kraja nacrtano, samo jedan dio. I dobili smo da minus 100. S obzirom da je minus, crtamo sa vanjske strane cijelog okvira i ako dijagram vrti prema nosaču, onda će biti ponovo suprotno od smjera kazaljke na satu. Ove dvije vrtnje vrte obje u istoj vrtnji suprotno od smjera kazaljke na satu, pa je jasno
da ako oni daju sumu od 150, na dijelu 3 lijevo mora biti 150 kN koje vrti u smjeru kazaljke na satu. Ovako mora izgledati dijagram koji vrti u smjeru kazaljke na satu i ima vrijednost od 150. Da bi mi mogli znati kako bi dobili vrijednost onu koja se crta u dijagramu, znači ne prema vrtnji, nego ovih sada 150, tu sam ja već napisala minus, ali kako znati koji je u stvari to onaj pravi predznak, tako što pogledate da li se nalazi s vanjske ili s unutarnje strane. Kako se nalazi sa vanjske, ispisujemo da je M3 lijevo minus 150. Napominjem, molim vas napominjem, da mi smo u sva 3 slučaja dobili minus 150, minus 50 i minus 100. Ne možete zbrajati momente same po sebi, po vrijednostima, nego da bi uspostavili ravnotežu u čvoru, radite kontrolu prema vrtnji. Znači ne prema ovim vrijednostima, nego prema vrtnji i načinu na koji ste pravilno nacrtali vrtnje svakog pojedinačnog momenta. Sljedeće određujemo poprečne sile. Ovo je konvencija i idemo redom kako smo i rekli. Zaokrećemo vertikalne elemente prema pravilu koje smo koristili i kod momenata. Kod poprečnih sila promatramo prvo točku A, pa zatim ćemo jedan dolje. Kod točke A, RAH će biti jedina sila koja djeluje i to tako da će raditi predznak minus. Znači VA će biti minus RAH, a to je jednako minus 10 kN. U sljedećoj točki V1 dolje još imamo dodatak od jednoliko kontinuiranog opterećenja gdje imamo prethodno minus RAH i minus 10 puta 4. Ono što je jako bitno kod okvirnih sustava to je da morate primijetiti da poprečnu silu na ovom dijelu rade RAH i radi jednoliko kontinuirano opterećenje. To vrijedi u točki 1 dolje. U točki 1 desno poprečnu silu radi RAV. Ono što smo kod momenata savijanja mogli prebaciti moment u točki 1 na moment u točki 1 desno, kod poprečnih sila to ne primjenjujemo jer se uopće ne radi o istim silama. Ovo smo sada napravili presjek da bi mogli odrediti poprečnu silu u točki 1 desno i da bi mogli odrediti poprečnu silu u točki 2 lijevo i 2 desno. Ovo je konvencija predznaka pa idemo redom raspisivati. V1 desno uzima u obzir RAV. Ono što je jasno da između točke 1 desno i 2 lijevo će ta vrijednost biti konstantna. S druge strane u V2 desno moramo uzeti ovih 50 kN u obzir, te na taj način dobivamo, evo samo ću se vratiti na ovaj dio, da je tu konstantna vrijednost. Da bi sada vidjeli preostale dijelove poprečnih sila koje možemo uzeti u obzir, dodana je dodatna skica da bi tu mogli još procijeniti gdje još imamo koje elemente. Ovo je konvencija sa te jedne druge strane gdje možemo promatrati jer smo ovdje zaključili da je ova sila koja tu djeluje jednaka do V3 lijevo. Idemo sada odrediti ostatak. Što je V3 desno? V3 desno je ovaj dio. Znači, na ovom dijelu promatramo ili ovo, ili sve ovo. Jasno je da od 3 desno, kad vidimo da djeluje samo moment, nema poprečne sile i ona je jednaka sve do točke 4. Vraćamo se sada na dio koji se vezuje za preostali dio 3 dolje, točku 5 i točku B. Kako je to drugi stup po redu, onda njega zaokrećemo prema pravilu da ga rotiramo da se element nalazi desno, a konvencija se nalazi lijevo. Sukladno tome, kad određujemo sada poprečnu silu,
Poprečna sila V3 dolje, gdje dolje promatramo na cjelokupnom sustavu, će biti jednaka. Jedina poprečna sila koja djeluje je ova sila od 50 kN, djeluje suprotno pa je predznak plus i ona je jednaka sve do točke 5 gore, jer gledamo na ovom dijelu. Na ovom dijelu od 5 dolje sila djeluje uzdužno, pa poprečne sile niti neće biti. Idemo odrediti uzdužne sile. Uzdužne sile u ovom slučaju određujemo na način da promatramo kako one djeluju na sustav. Vidimo sada da RAV djeluje tlačno na cijeli stup i to tako da RAV izaziva minus silu koja iznosi 17,5, djeluje do N1 dolje. Ponovo kod uzdužnih sila, kao i kod poprečnih, ne možemo samo prebacivati kao kod momenta, nego druga sila djeluje N1 desno. U N1 desno imamo utjecaj tlačnog djelovanja od RH i od 10 puta 4. To će biti jednako sve do N3 lijevo. U N3 desno, međutim, ponovo djeluje moment, pa ovdje neće biti uzdužnih sila. I u sljedećem koraku promatramo utjecaj od RB koja djeluje na cijeloj duljini od točke B preko 3 do 3 dolje. Jasno je da na tom dijelu će biti NB jednako N5, jednako je N3 dolje, jednako je minus RB. Sve sile su izračunate. Idemo crtati dijagrame. Crtamo prvo dijagram momenata savijanja. Ovdje su sve ispisane vrijednosti koje su prethodno određene. Sada je jasno zašto smo vodili računa da sve vrijednosti momenata pišemo prema pravilu, tako da bude jasno kada nam samo ovdje pišu vrijednosti da znamo pravilno nacrtati. Kao što i sami vidite, sve vrijednosti su negativne, što znači da sve crtamo sa vanjske strane okvira. Ovo je vrijednost za konstrukciju parabole drugog stupnja i to na dijelu od točke A do točke 1. Parabola drugog stupnja. Vrijednosti momenata su ovdje jednake jer se radi o krutoj vezi. Ovaj vrti u smjeru kazaljke na sat, ovaj vrti suprotno, ali su iste vrijednosti. Lom, tu nam ide sila od 50. Jedna vrijednost momenta, konstantna vrijednost momenta od 50 kN, te dio na drugom stupu. Upisujemo sve vrijednosti, dodajemo i objašnjavamo. Lom od sile, vrtnja od momenta, lom od sile i utjecaj od jednolikog kontinuiranog opterećenja gdje ovo opterećenje znači da ovako mora ići trbuh, da ne bi slučajno nacrtali na kontra stranu jer se ovako savija sa ove strane. Idemo crtati dijagrame poprečnih sila. Pripremili smo sve vrijednosti poprečnih sila koje smo prethodno izračunali. Vodili smo računa da točno napišemo gdje se nalazi koja je vrijednost i kojeg je predznaka. Pa crtamo redom. Ovo je RAH, podiže se gore. Zatim imamo sljedeće. Ovo je utjecaj od RAV. Konstantna je, spušta se dolje za silu od 50, konstantno, na dijelu od 3 do 4 nemamo ništa, ali imamo tu na dijelu do sile od 50. Dodajemo vrijednosti, dodajemo predznake i dodajemo sile. Tako da možemo iskontrolirati da je ovo RAH, ovo je RAV, ovo je sila od 50 i druga sila od 50 te reakcija RB. Kod uzdužnih sila smo imali nekoliko vrijednosti i sve su bile tlačne. Imamo tlačnu silu od reakcije A, tlačnu silu od 50 kN zajedno sa kombinacijom RH i kontinuiranog, te na drugom stupu ponovo tlačnu silu. Rekli smo da postoji pravilo da kod uzdužnih i kod poprečnih sila, ako je nešto minus crtamo unutar presjeka, te je to ovdje i vidljivo.